Poštovane kolegice i kolege, poštovani kolega Tušek, počet ću sa vašim, vjerujem, retoričkim pitanjem kada ste koristili svoju repliku predlagatelju. Zašto se raspravlja o ovoj temi? Pa raspravlja se o ovoj temi jer ste i vi potpuno svjesni da stvari ne valjaju. Budimo iskreni. Dakle, potpuno ste svjesni i vi sami da stvari ne valjaju, potpuno smo svjesni i mi ovdje. I sve ovo što smo naveli kao pitanja o kojima ćemo raspravljati, potpuno sam sigurna da i vi podržavate da se na ta pitanja treba odgovoriti. I nema nikakve bojazni od odgovora na ta pitanja. Barem ne tu među vama. Ja sam čak u to i uvjerena. Ali se boji netko čiji strah vi morate maksimalno umanjiti. I to je problem. Zato ste vi poslani, zato vi sjedite ovdje, da biste se borili kako bi se ova tema zagušila i kako se o njoj ne bi raspravljalo. I ne, ne raspravlja se o ovome samo da bi se održala tema u zraku, eto, da bi se održala u prostoru, da bi se fokus javnosti držao na korupciji i kriminalu koji se i kroz INA-u događao, a u koje su uključeni, hoćete ili nećete, članovi vaše stranke. Raspravlja se o tome što naprosto stvari ne valjaju. Ne valjaju niti po pitanju učinkovitosti gospodarenja energentima, niti po pitanju korporativnog upravljanja ako se radi o tvrtkama u državnom vlasništvu ili u državnom suvlasništvu, posebno ako govorimo o energetskim tvrtkama. Pa da li ste svjesni, ako hoćemo i proširiti spoznaju o nefunkcioniranju upravljanja državnim tvrtkama, posebice u energetskom sektoru, da primjerice, HEP nema upravu od 28.12.2021. Govorim o cjelovitoj upravi. Od 28.12.2021. HEP nema cjelovitu upravu. Vlada je 30.12.2021. imenovala krnju upravu i to sa onom formulacijom do imenovanja predsjednika uprave i članova uprave, a na razdoblje najduže 6 mjeseci. A onda je 30.6.2022. produžila mandat krnjoj upravi na još 6 mjeseci. Natječaj je objavljen prije više od godinu dana. Provedeni razgovori. Ali se uprava nije izabrala, nego im se mandat privremeno produžuje. S nadzornim odborom HEP-a još je gora situacija. 5 godina. 5 godina postoje samo 2 člana u nadzornom odboru koja su izabrana do provedbe natječaja i izbora članova tog nadzornog odbora, a najviše na vrijeme od 6 mjeseci. I sad pazite, 5 godina. Svakih 6 mjeseci se produžuje mandat krnjem sastavu nadzornog odbora. Je li to normalno? Je li to funkcioniranje, je li to upravljanje jednom od 2 najvažnije energetske tvrtke u potpunom vlasništvu Republike Hrvatske? Pa ako je to vama normalno, a ja sam sigurna da nije ni vama to normalno, sigurna sam. U sličnoj situaciji je Agencija za ugljikovodike. To je ona ista čiji je predstavnik ovdje sjedio neki dan, koja brine o obveznim zalihama energenata. Znači i ona je 30.8.2022. ostala bez čelnika. 30.8. I onda imenuje se osoba na najviše, najdulje razdoblje od 6 mjeseci. Baš me zanima kad će se imenovati pravi čelnik, onaj na puni mandat. I hoće li uopće? Ili će doživjeti ovakvu situaciju kao što je nadzorni odbor HEP-a? Imate i HERA-u, potpuno obezglavljenu razrješenjem predsjednika upravnog vijeća i jednog člana upravnog vijeća. Ko govori o tome da treba imenovati predsjednika upravnog vijeća HERA-e? Nitko. Nitko. A čekamo, čekamo prijedlog. Dakle, Hrvatska energetska regulatorna agencija koja bi i ovakve makinacije koje su se dogodile u aferi INA trebala nadzirati, nema čelnog čovjeka. Je li to normalno? Pa nije, nije ni vama. Pa nije ni vama.
A uprava INE? Jedna je uprava INE optužena da je nešto propustila, napravila je propust i zbog tog propusta im je uskraćena isplata otpremnina, imenuje se nova uprava, dođe ministar na sjednicu Odbora za gospodarstvo, kaže ne, pa nije bilo propusta uprave INE jer oni nisu ništa ni mogli znati jer nemaju tu nadležnost, ali uskraćena im je otpremnina kako bi se pokazalo da će vlada sve učiniti da nađe tog Pedra, da se bolje upravlja tom INOM i tako dalje. I šta se sad događa? Uprava INE, ona bivša, tuži INU. I sad, naravno, kako biste to sve opet zamaglili, kaže se, pa da, ali to je trgovačko društvo. Je, ali u vrlo velikom udjelu u vlasništvu Republike Hrvatske, a u ostalom od strateškog interesa Republike Hrvatske, što znači građana Republike Hrvatske. Ako je vama to normalno, a ja sam sigurna da nije. I zato se raspravlja. Zato se raspravlja o ovoj temi. Zadaća ovog istražnog povjerenstva, između ostalog, a po meni i najvažnije pitanje, je li aktualni HDZ-ov premijer Andrej Plenković nastavio provoditi politiku Vlade Republike Hrvatske pod ravnanjem bivšeg premijera, odnosno predsjednika HDZ-a, Ive Sanadera. Ako ćemo načelno globalno uokviriti sve ovo o čemu trebamo raspravljati i sva ova pitanja o čemu trebamo raspravljati. Jer znamo da je Andrej Plenković taj koji može sustav promijeniti. Koji može povećati učinkovitost raspolaganja energentima u Republici Hrvatskoj. Ali je pitanje zašto neće. Ali je pitanje zašto trpi da MOL odlučuje i o izvozu i o uvozu hrvatskih resursa. Ma što Plenkovićevi ministri mislili o tome jesu li hrvatski ili ne? I može odlučiti. Je li normalno da MOL odlučuje hoće li se hrvatski novac, hrvatske kompanije u Hrvatskoj ulagati ili neće? Hoće li se hrvatska nafta prerađivati u hrvatskoj rafineriji ili neće? Hoće li uopće ta rafinerija u Hrvatskoj postojati? Može odlučiti, ali ključno je pitanje zašto ne odlučuje. Zašto je 2016. godine obznanio javnosti da hoće, da je to važno, da je to odluka par excellence u interesu Republike Hrvatske i on će kao veliki mesija popraviti stvari, vratiti dionice INE u hrvatske ruke. A onda tajac. Onda tajac. Onda izbor jedne agencije, pa ipak neće Stanley Morgan, pa onda izbor druge agencije, pa se ne zna koja je ponuda uopće dana, je li dana, krši se zakon o tržištu kapitala, nije izlistana na burzi niti ponuda, niti je li MOL prihvatio ponudu, DORH šuti, koji bi trebao braniti interese Republike Hrvatske i poštivanje zakona Republike Hrvatske. Ja mislim da to i sve zastupnike HDZ-a itekako zanima. Itekako zanima. Zato se o ovome raspravlja. Zato se traži istražno povjerenstvo. Zato što nam je to svima u interesu. Sjedili sa lijeve ili sa desne strane. Podržavali Andreja Plenkovića ili ne podržavali. Svih nas zanima. Pa čak i nakon odgovora, oni koji odluče da neće braniti interese Republike Hrvatske, da ih baš briga, ali ih zanima. Ali ih zanima. Zato se o ovome raspravlja. Kolegice i kolege, rekao je kolega Borić ovdje da ste nas od jutra nagovarali da glasamo za odluku za koju vi smatrate da nas treba nagovoriti. Ja se toplo nadam da kad se radi o interesima Republike Hrvatske, a raspolaganje energentima u vlasništvu Republike Hrvatske itekako jest interes Republike Hrvatske, da vas niti ja, niti bilo tko iz oporbe ne treba nagovarati. Bit će sramota ako vas oporba treba nagovarati da čujete odgovore na pitanja je li Andrej Plenković ili bilo ko drugi u ovoj državi naštetio
ili ima namjeru naštetiti interesima građana Republike Hrvatske. Ne brinite, neću ja duže nego što mi je propisano.